Dobar dan poštovani gledatelji, dobrodošli u novi video Češ Knežije. Danas ćemo vidjeti kako je to LP sa ratingom 1891 uspio remizirati s trenutno bivšim nepobjedivim igračom razreda AK. Partija je krenula sa E4. C6, znači ovo je Caro-Kann defense. Cilj je gurnuti D5, sljedeći potez. D4 često se igra. D5 uvijek se igra. Konj C3, cilj je da ako crni uzme, mi pojedemo konjem i imamo jači centar, ali naravno crni to nije pojeo. Tu se sve razmijene, razvijanje konja, razvijanje konja opet, podvezivanje, cilj je nešto kao skakač E5, daje pritisak, više psihički. Znači to je opet greška jer tu postoji to da se može dogoditi, recimo konj pojede, mi pojedemo, lovac pojede, mi pojedemo konjem i tu smo znatno slabiji. Možemo i pokazati. I tu se vidi da nam lovac spriječava rohadu. Sad više ne, ali nije ugodno za igrac. Može neki dama A5, moramo vratiti konja. Ovaj pješak je slab jako, lako ga je napast. Propust jer je crni to treba uzeti, upravo smo pokazali zašto. Bijeli uzima, crni uzima. Razvijanje lovca, vidi se kako crni ima dosta otvorena crna polja i da ne bi to došlo na B8 i udarao pješaka koji je na B2. Dama pokušava nešto napraviti. Brani, znači u ovom trenutku bijeli i napada damu i brani svog lovca. Tu kad vidi zašto ne bi razmijenio damu, vidi se da je remi. Nitko nema šta za odigrat. Možda crni malo loši. Po kompjuteru nije, ali će mu teže biti braniti ove pješake, ali i bijelom je jako slab D4 pješak. Kralj se misli da ne bi bilo, recimo ako odigra ovo, da ne bi bilo nekog vezivanja. To je jako loše za njega, ne želi ulaziti u preriskantne stvari. To treba pojesti jak, ali nije baš htio jer bi mu jako slab bio A3 pijun i onda bi trebao nešto ovo, recimo, i crni ako pojede, mi pojedemo, on pojede i imamo jači, imamo topa na otvorenoj liniji, možemo top B7, možemo top B6. Znači tu LP vidi se da tu AK gubi, ali LP želi stvoriti dodatni pritisak, a AK ne smije gurnuti F3 jer će konj pojesti lovca. Sad AK možda pokušava malo izbaciti D5 pijuna. Konj jede, to je pogreška jer on je svog dobrog konja dao za lovca koji niš ne radi, a izgleda da radi puno. Tu je opet dao lovca dobrog i najbitnije što je on sad AK ima 3 pješačka otoka, LP ima 1. Znači LP će, ako nastane završnica, bi LP trebao pobijediti. Ali sad bijeli ima 2 otoka,
i topovnoj liniji. Sad ako ide na mali trikić, ne smije crni pojesti topa jer ide mat. Ali treba, i opet, ako bi crni pojeo, bijeli pojede, crni više ne može pojesti jer postoji mat. I onda kad se pokrije je mat. Sad crni miče pijuna, možda da gurne E5 i napravi slobodnjaka kad se ovi maknu. Ili i zato da kralj da sad prijeti pojest B5 pijuna. A tu za bijelog ne bi bilo dobro odigrati top B1. Jer bi crni pojeo, bijeli pojeo i gubi pješaka. Tu je remi, ne može nitko ništa. A vidimo da je trebao top B8. Bijeli nikak ne može ništa napraviti, samo će crni kralj ići do pješaka. Isto tako će i bijeli kralj pokušat. Nema baš ništa. I tu crni ne smije pojest. Jer ide ovo. Sad više crni nikak ne može braniti pijuna. Napravi ovo. Bijeli kralj se makne. Blokiramo B2 polje. On dođe tu. Tu i nema više dobrih šahova. Sad ako je odmah trebao tu da kasnije primijeti odmah gurnut. Top ne može na A8. Na jedini potez mu je top B5. I top se spusti. I onda sad crni ne može pojesti pješaka jer ga to brani. A ne može ni pojesti topa jer će nakon što kralj pojede će bijeli promovirat. Bijeli to nije vidio, ali opet prijeti. I tu je fullao, mogao je, znači sad više nikad ne može približiti kralja. Jer ako to dođe na A8, B7, to B8. I čim bijeli kralj pređe ovu liniju, gubi pješaka. Znači, sad je da odsječen. I tu je. Iako je bijeli bolji, je bio remi jer nitko nije htio baš nešto pretjerano igrat. Njima je bio ok remi za početak, posebno LPU jer je tu u gore poziciji. Ali tu se zapravo ako čovjek igra, trebalo bi se odigrati ovo. Moglo se još nastaviti. Recimo top tu. Kralj se približava. Ali opet ne može doći tu. Znači opet je sve blizu remiju, ali vidi se da bijeli ima neku prednost, ali ako nije htio, vidio da nije koncentriran, ne želi riskirati. I obojica su igrali kao da imaju 2000 razredni rating. Obojice su otprilike jednako igrali sve. Nadam se da vam se ovaj video sviđa i ako želite dobivati obavijesti za još videa da naučite šah, molim vas subscribe-ajte si i uključite obavijesti. Hvala.